Srbija od trenutka kada je došlo do sukoba između Hamasa i Izraela dobila zahtev od 6 država za dodatnu kupovinu naoružanja i vojne opreme koju proizvodi srpska namenska industrija. To je istakao ministar odbrane Miloš Vučević. Ministar je ovo izjavio tokom posete delegacije Srbije Pekingu gde je potpisano više sporazuma između dve zemlje. Vučević je juče imao sastanak sa potpredsjednikom Centralne vojne komisije sa kojim je razgovarao o novim ugovorima za protivvazduhoplovnu odbranu i bespilotne lete i drugim pitanjima dalje saradnje Srbije i Kine u oblasti odbrane. Šta pokazuje interesovanje ove vojne velesile za srpsko oružje? Koji su oduti Srbije na tržištu? O tom između ostalog pričamo u nastavku jutarnjeg programa. A gosti redakcije ovoga jutra su Jasmina Andrić, glavna i odgovorna urednica časopisa Odbrana i bezbednost. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. I Aleksandar Ilijaković, pomoćnik direktora Jugo Import SDPR. Dobro jutro, hvala i vama što ste gosti redakcije. Gospodin Ilijaković, evo da počnemo razgovor sa vama. Šta pokazuje ovo interesovanje za kupovinu dodatnog naoružanja od srpske namenske industrije u ovom trenutku kada se vode dva velika rata na globalnom nivou? Opšte srpske oružane snage praktično razvijaju svoje borbene sposobnosti na tri osnovna načina opremanja. Prvo jeste modernizacija postojećih borbenih sistema koji su dugo u sastavu oružanih snaga i koji predstavljaju značajan faktor uopšte, da kažemo, borbene sposobnosti i tu modernizaciju radimo vrlo intenzivno poslednjih godina i to upravo također povećava i kvalitet i opšte sposobnosti i vojne industrije koja prati i koja radi na tom realizaciji. Drugo, naravno, vrlo značajan, i to Jugo Import na to poseban, ponosan, radi se o proizvodnje naoružanja vojne opreme iz naših proizvodnih programa, modernih programa. To složni borbeni sistemi i naravno drugo naoružanje, municija i slično što je u razvoju i proizvodnje za naše oružane snage već dugo godina. Ono što je također značajno jeste i treći način opremanja, a to je uvoz. Uvoz iz zemalja, partnernih zemalja kao što je Kina, kao što je i druge zemlje, znači Zapada, Rusija i slično, koji su već godinama naši također pouzdani partneri u izvozu naoružanja koji su za potrebe naše oružanih snaga. I to je sad jedna, da kažem, umetnost, odnosno da se napravi jedna harmonija između modernizacije, proizvodnje i naših uvoza. Naravno, to je sve stvar, da kažem, jedna ozbiljnog pristupa koji su naši vojnici radi i naravno u sastavu naše industrije. Ono što je važno to je da naša industrija koja se u tom smislu pojavljuje kao vrlo značajan, da kažem, faktor opremanja. Kao što znate, videli smo na prikazu 22. aprila jedan vrlo veliki broj sredstava koje smo prikazali svetu, znači koji su predvedeni, recimo Jugo Import SDPR, to su vozila Miloš, vozila Lazer, Lazer Trijem, zatim Nora naravno, i drugi sistemi koje je također odbrambena industrija prikazala, PASTERS i drugi kojima se podiže naš, da kažem, nivo uopšte borbenih sposobnosti i koji su naša proizvodnja. Ali to je sada jedan posebno značajan moment da se industrija koja se razvija i koja uprave naše oružane snage, da upravo tim razvojem također doprinosi izvozu zemlje. I to je jako važno jer se sredstva koje su napravljene, koje se dobijaju tako što se sredstva izvoze, znači inostranstvo, vraćaju praktično u našu zemlju. Time se puni budžet koji se opet iz tog budžeta se naravno finansira opremanje i također, što je jako važno, podiže se kvalitet uopšte proizvodnje, razvoja proizvodnje, uopšte naoružanja opreme i diže se potencijali kadrovski i drugi. Mladi ljudi ostaju u zemlji koji dobijaju mogućnost da se bave nečim vrlo modernim, vrlo kvalitetnim. Znači, to su tehnologije najvišeg nivoa koje omogućavaju da se ide dalje. Imamo, znači, te nekoliko tih pravaca razvoja. Recimo, jedan pravac jeste razvoj borbenih vozila. Tu smo veoma, da kažemo, korake ozbiljne preduzeli. Uspeli smo da, znači, to su vozila koje su svetskoj nivou kvaliteta, 4x4 i 8x8, znači Miloš, Lazer, zatim Lazanska novo vozilo. To su također sredstva koja su dalje u razvoju, znači u razvoju nova vozila, također točkaši i nekad još nova vozila koje ćemo prikazati kasnije. Znači, time se podiže nivo opšte proizvodnje i nivo kvaliteta proizvodnje. Tu artiljerija, recimo Nora, kao što znamo i koju vrlo često pominjamo, sa razvojem sistema Nora, mi smo postali globalni igrač u oblasti artiljerije. Ramo za ramo najviše svetske sile praktično u oblasti artiljerije I evo ovi sajam partnera koji se desio pre mesec dana, mislim, ili manje od mesec dana, upravo je pokazao, i to kažu i naši medijski partneri sa zapada, koji su naši medijski partneri, recimo, da je upravo nivo razvoja industrije, srpske industrije, sve, da kažem, više i više, da se primećuju vrlo veliki koraci napred u relativno kratkom vremenu, recimo, pričamo nekih 7-8 godina, ogroman je napredak upoznao, i to su providilo to na tom partneru, slično. Recimo, sistem Nora i nove generacije koji zaista ušao praktično u stadu sam vrh svetski u te oblasti. I videli smo koliko je interesovanje bilo upravo za sve te proizvode naše namenske industrije. Ali evo, gospođo Andrić, imali smo prilike da čujemo od strane Ministarstva odbrane nedavno podatak da su najznačajnije izvozne destinacije u 2021. godini, i možda će se neki od naših gledalaca sada iznenaditi. Na prvoj listi su Sjedinjene Američke Države, zatim Saudijska Arabija, Kipar, Jordan i Bugarska. Dakle, Sjedinjene Američke Države na prvom mestu. Jel to jeste neki podatak koji nas iznenađuje i, dakle, čini mi se da 50% izvoza upravo za Ameriku? Pa preskočili ste Ujedinjene Arapske Emirate, koji su tu uvek na vrhu liste. Jeste malo iznenađujuće kada čujete da prodajemo naoružanje Sjedinjenim Američkim Državama, a dosta toga smo kupovali, na primjer, od Rusije, i dosta toga kupujemo dan danas od Kine. Mislim da Sjedinjene Američke Države imaju totalno drugačiju viziju proizvodnje naoružanja, preprodaje, da opremaju i svoju vojsku i da opremaju svoje partnere širom sveta samo sa onim naoružanjem koje smatraju da je kvalitetno. Tako da je to za nas zaista jedna velika preporuka da takva jedna velesila kupuje naoružanje od Srbije, pa gde ćete bolju preporuku za sve ostale države sveta koje bi htjela nešto da kupe od nas. Dobro, i ovo što smo spomenuli, dakle, ovo interesovanje od strane Kine, to je takođe, pa između ostalog i bilo reči prethodnih dana takođe tokom ove posete naše delegacije Kini, i dakle razgovarano je o novim ugovorima za protivvazduhnu odbranu i bespilotne letelice i uopšte dalje saradnje između Srbije i Kine. Koliko je to značajno za nas i koliko je Kina sada bitan igrač upravo u čitavoj toj priči? Pa izuzetno bitan igrač, zato što Srbija se našla između istoka i zapada. Našli smo se između sukoba koji se dešava u Ukrajini, gde sa jedne strane imate Sjedinjene Američke Države posredno i imate Rusiju koja direktno učestvuje u tom sukobu. Zbog sankcija, svega toga što se dešava na međunarodnom nivou, Srbija naravno mora da traži svoje partnere na nekoj drugoj strani. Mi smo imali odličnu saradnju sa Kinom kroz celu istoriju naše dve države, još ideološki dok su Jugoslavija i Kina bile bliske po tom komunističkom uređenju. Dakle, nikada nismo imali, da kažemo, neke diplomatske probleme. Kina nije priznala Kosovo, nije podržala članstvo Kosova u UNESCO. I ono što je bitno za odbrambenu industriju, to je kupovina raketnog sistema, odnosno protiv vazdušnog sistema FK3. Također, Kina je dosta pomogla našim inženjerima na proizvodnji dronova Pegas, i to je nešto što je, ja mislim, možda čak i bitnije od same nabavke naoružanja iz Kine, a to je njihova tehnološka pomoć. Kako mi da razvijemo naše naoružanje u budućnosti? Dakle, mi smo zapravo uzeli tehnologiju koju su nam Kinezi ponudili i završili smo bespilotnu letelicu Pegas. Tako da vidite koliko tu postoji opcija za neku buduću saradnju. Da li će to da ugrozi našu saradnju sa nekim drugim državama? Ako budemo pametni, mislim da neće. Dobro, ali jeste pitanje balansiranja sada u narednom periodu. Gospodine Ilijakoviću, koji su to aduti? Evo, i sada ste u prethodnom odgovoru istakli koliko zapravo napreduje naša namenska industrija u prethodnom periodu, ali koji bi to bili najjači aduti srpske namenske industrije na tržištu? Je li ima nešto što nas posebno izdvaja od svih drugih konkurenata? Naravno, postoji tu nekoliko grupacija proizvoda, odnosno opšte tehnologija kojom se bavimo i koje nas izdvajaju. Da krenemo od municije. Municija je veoma značajna, da kažemo, opšte, da kažemo, naš proizvod. Od male municije, znači municije za malo naoružanje, streljačko naoružanje, municije srednjeg kalibra, artiljerijska municija, minobatačka municija, raketna municija, klasična. Znači, govorimo o kojih se proizvodi u prvom Partizanu, u našem Belomu, zatim u Slobodi, u Čačku, u Krušiku, i naravno fabrike kao što su Lučani i Prvesko Barič zaokružuju taj ciklus proizvodnje municije, time što se, naravno, tu je i Trajal iz Kruševca, time što se praktično kompletan ciklus proizvodnje odbija u zemlji. Recimo, od baruta, eksploziva svih komponenti i proizvodnje municije, i to tako istočnih, tako i NATO standarde. To je naša prednost na tržištu već duže vreme, a ono se poslednjih danas vidi u današnjim teškim situacijama, u okolnostima u kojima se razvija današnje svetsko tržište i svet u koje svet ide. I to je taj neki svet koji nama upravo zbog tih naših prednosti je veoma značajan, da kažem, partner. Tu naravno je proizvodnja koja je na bazi kooperacije u proizvodnji, recimo naš kovarski centar proizvodi otkovke, znači i za Krušik i za Slobodu, to znači da lučari barute praktično za sve te fabrike, naravno, ali za izvoz, tako već mi izvozimo, znači upravo dosta toga, za fabrike u okolini, znači u okruženju koje se bave proizvodnjom, naoružanjem, naprimjer. Što ću reći, mi smo nezubozna karika ne samo za naše proizvodnje, već i za proizvodnje mnogo fabrika, odnosno firmi i opšte države u okruženju. To je tiče municije, kratko. Tiče borbenih sistema, naravno, veliki iskorak smo radili razvojem oklopnih vozila 8x8, 4x4, ateljerijom koje smo također sad naveli i koja je svetski, da kažem, uzman svetski igrač na toj oblasti, vrlo duže vreme. Poznato je, znači, u Americi kako smo izvršili to ispitivanje koje je izvršeno pre 2 godine, kad je naša Nora bila zaista potpuno rame uz rame sa još 3 najznačajnije svetske, da kažem, sile te oblasti. To su firme iz Izraela, iz britansko-švedska firma Biosystems i francuska firma Nexter. Mi smo bili potpuno rame s njima, što je zaista jedan vrlo ozbiljan uspeh tehnološkom smislu naše industrije, obrambene industrije, naših kadrova i svega. Tu, naravno, je i razvoj, odnosno proizvodnja raketnih sistema, i to je, da kažem, jedna oblast koja je vrlo ozbiljna, budući da do skora su to samo velike svetske sile imale, da kažemo, tu primate dalje imaju, ali jedna, opet, da kažem, mala Srbija, ako posmatramo neki prosječni ekonomski, odnosno demografski potencijal zemlje, nivo razvoja opšte obrambene industrije je na mnogo višem nivou nego što je, da kažem, neki prosječan takav, da kažem, uopšte, da kažemo, neka imidž zemlje u svetu u smislu ekonomske i moralske moći. U raketnim sistema imamo nekoliko, znači, sistema nevođenih raketa, kao što naša Tamnova, zatim sistem modernizacija mnogo tih sistema, i također, naravno, ulazimo u oblasti vođenja raketa već godinama, to je sistem Alas koji upravo sad ulazi u završenje ispitivanja, naravno, koji je vrlo veliki, i također ulazimo u druge vrste vođenja raketa koje se razvijaju i također modernih ovih borbenih dronova, odnosno, kako se to zove, municije koja, lutajuće municije, odnosno, kako se kaže, popularno dronova kamikaza. Tu smo također ulazimo u nekoliko vrlo značajnih projekata, kao što je naš Gavran, nekoliko projekata Vetija i slično, koje nas dižu i koje nas postavljaju u sam svetski vrh u tim tehnologijama. Tu je, naravno, i primer veštačke inteligencije. Imamo također i nekoliko ambicioznih projekata razvoja raketnih sistema. Prikazali su tokom partnera nekoliko vrlo značajnih ambicioznih projekata tih sistema. Upravo to su neki, da kažemo, sistemi koji su hibridi, koji se polako kreću od klasičnih vođenih raketa prema modernoj koncepciji borbenog drona. Recimo, sistem borbeni dronovi i vođene rakete su pripovedani jednom sistemu vođenog oružja, da su distance koje imaju određene razlike u tehnološkom smislu, ali koje su principijalno namenjene za istu namenu i koje, naravno, vrlo značajno povećavaju efikasnost na bojištu. To se vidi danas svuda u svetu, u svijetu sukobi, nažalost, koje je svuda vidi, Nagorno Karabaka, Ukrajina, naravno, i evo sad najnoviji sukobi koji se dešavaju. Znači, upravo vođene rakete, vođena municija, gde tako dođemo od veliki korak, veliki iskorak je napred, je nešto što je za budućnost ulaganje, i tu upravo, ono sam lepo rekao malo pre, je i mesto za naše kadrove mlade koji mogu da se bave time, koji mogu da time doprinesu razvoju, a da su svesni toga da se bave nekim najvišim svetskim tehnologijama u toj oblasti. To je jako važno. I vrlo je važno da mi to ovde možemo i tekako da ispratimo. Gospođo Andrić, prema podacima uticajnog portala Global Firepower, Vojska Srbije se nalazi na 58. mestu u svetu po snazi, na listi od 145 inače vojnih sila. Koliko je upravo ovo naoružanje vojske o kojem pričamo presudno za jednu ovakvu listu? Pa to je jedan od faktora. Nije, da kažemo, ključan i jedini faktor koji se analizira baš kad je taj sajt u pitanju. Dakle, analizira se i stanje u vojsci, i motivisanost, i broj pripadnika oružanih snaga, ali naoružanje svakako je jedan od faktora. Što se tiče naše namenske industrije i proizvodnje naoružanja i borbenih vozila kod nas, pa da li možete da imate nešto bolje za svoju vojsku? Dakle, vi ćemo prvo opremiti našu vojsku sa svim onim što nam treba, a potom ćemo razgovarati o izvozu i prodaji naoružanja. Dakle, mi imamo jednu ozbiljnu prednost u našim rukama, odnosno naša vojska ima ozbiljnu prednost sa jakom namenskom industrijom. Iz godine u godinu mi ojačavamo namensku industriju kao i celu tu odbrambenu industriju i vojsku Srbije, što je mnogima zasmetalo. To je vrlo ovako evidentno. Naročito u regionu, da, to smo već i primetili po komentarima. Ali nema razloga da niko u regionu se osjeća ugroženo, jer jačanje svoje sopstvene vojske, ulaganje u sopstvenu namensku industriju, posebno nešto što ste nasledili od bivše Jugoslavije, gde godinama nije ulagano u tako nešto. Sad poslednju deceniju imate ozbiljno ulaganje u namensku industriju i to je ono što se primećuje u regionu i svetu i što ljudima smeta. Ali to je naša prednost. Dakle, sve ono što smeta eventualnom okruženju koje je bilo u ratnom sukobu sa nama, znači da smo mi u prednosti, je li tako? Tako da bilo ko iz Srbije da to komentariše suprotno, on ne želi dobro ovoj državi. Mislim da imamo potencijala i za buduće razvijanje što se tiče i vojske Srbije i namenske industrije. Ja sam izuzetno zadovoljna kako ovo do sada sve protiče i mislim da ćemo biti možda jedan od lidera u Evropi u narednoj deceniji. Dobro, Eva, kada ste spomenuli region, uvek ostaje to pitanje i uvek je nešto što je interesantno i našim gledaocima, a to je taj odnos snaga. I jasno nam je možda zbog čega smo trn u oku, upravo zbog svih tih ulaganja u protekloj deceniji u našu namensku industriju, ali kakav je onda odnos snaga Srbije u odnosu, dakle, sa svim ostalim državama u okruženju? Ako izuzmemo članstvo u NATO-u, gde smo mi okruženi sa NATO državama, dakle, ne možete se porediti sa jednom članicom NATO zato što oni imaju snagu tog saveza iza sebe, ali ako bismo to izuzeli, Srbija bi definitivno bila najsposobnija, najopremljenija i najjača vojska u regionu. Dobro. Ono što smo također dosta bilo zastupljeno u medijima, gospodine Ilijakoviću, jeste taj podatak da je prvi od dva Airbusova transportna aviona C-295 uveden u naoružanje vojske Srbije i nedavno je predstavljen u Batajnici. Koje su mogućnosti i karakteristike tog vazduhoplova? Koliko će on doprineti zapravo jačanju sposobnosti vojske Srbije i na kakve reakcije je naišla i ova informacija? Radi se o jednom vrlo modernom avionu. To je avion koji se proizvodi jako mnogo, da kažemo, varijanti, odnosno modifikacija, to je familija aviona koji su na bazi tog osnovnog dizajna. On je namenjen pre svega transportu trupa i to je njegova osnovna namena i on ima vrlo, da kažem, kvalitetan, da kažemo, sposobnosti, znači odnos doleta aviona i nosivosti tereta koji omogućava vrlo širok dijapazon primjena u raznim oblastima. Također, ta familija aviona sadrži neke druge tipove koji se bave potpuno drugim nekim specializovanim namenama, ali oni su sad naravno predmet kupovine u raznim državama. Kod nas se bavimo, ovaj naš je pre svega transportni naš avion koji ima vrlo značajne sposobnosti za povećanje u logističkom smislu, uključujući i transport sredstava i za podršku mirovnim operacijama u širom svetu, znači svetu situacije kada je potreban transport naših sredstava na velikim daljinama. Time je značajno povećana, da kažemo, ta sposobnost logistike pre svega. Znači, avion srednje nosivosti oko 7 tona, ali koji ima veliki dolet i mogućnost doleta u zavisnosti, znači kombinacija doleta i nosivosti, značajan logistički prednost u odnosu na... Spomenuli ste u jednom od prethodnih odgovora nedavno održani sajam naoružanja i sada već kada su se malo slegli utisci, kakve su reakcije na sve ono što je prikazano? Videli smo i vrlo je bilo zapaženo prisustvo upravo Narodne Republike Kine na ovogodišnjem sajmu. Kakve su reakcije sada nekoliko nedelja nakon održanog sajma? Šta je to Srbija pokazala? Reakcije su izuzetno dobre i u stvari imali smo kao što nas neke 30 delegacija, od kojih većina delegacija bili su naši kupci, naši ciljni tržišta. Vidjeli ste pre svega, to je mnoštvo delegacije iz Podsaharske Afrike koja je naš, da kažem, generalno strateški partner, uopšte taj region je naš strateški partner poslednjih godina, koji sa rastućim potencijalima, a to je, mnogo tu radimo. Naravno, tu su i partneri drugih zemalja. koji su bili tu prisutni i koji su svi konstatovali zaista s jednim vrlo ovako, znači jednim poštovanjem, vrlo značajan razvoj, odnosno rast naše industrije, proizvodnje i svega, uopšte da kažemo i po odstocima, ono i po kvalitetu, gde smo zaista prikazali izuzetno značajan porast toga svega. Također, rekli su malo pre i naši partneri iz zapadnih medija koji prate nas u tom, da kažem, medijskom smislu, to su kuće iz zapadne Evrope koje su bili na partneru, naši učetnici partnera, su također konstatovali vrlo značajan napredak u svim tim oblastima koje smo malo prepomenuli. I za kraj, gospođo Andrić, ne možemo u ovoj priči o naoružavanju da ne spomenemo i aktuelne ratove, dakle situaciju, evo sada, aktuelnu u Izraelu, ali svakako ono što je aktuelno prethodnih godinu i po dana, to je dešavanja u Ukrajini. I pitanje koje se sada nameće od 7. oktobra jeste, dakle, kako će naoružavanje Izraela da utiče na Ukrajinu. Da li se tu već vide neke promene za ovih nekoliko dana koliko traje sukob u Izraelu? Očekivanja su da će zapadni partneri Ukrajine da manje sredstava sada ulažu u taj sukob u Ukrajini i da će ta logistička podrška da bude manja, te da će ovaj sukob drugačije da se odvija u korist Rusije. Da li će to zaista da bude tako, mi ćemo to da vidimo. S obzirom da i Izrael i Ukrajina su žarišta koja su bitna za Sjedinjene Američke Države, mislim da nije dobro što se pokrenuo ovaj sukob u Izraelu i da možemo očekivati još sukoba u narednom periodu na nekim drugim neuralgičnim žarištima i moramo da budemo jako oprezni po pitanju naše južne pokrajine u celom ovom galimatijasnom međunarodnim odnosima koji se sada dešavaju i da budemo vrlo mudri kada je u pitanju i prodaja naoružanja i kupovina, ali i da biramo naše strateške partnere mudro. I mislim da za sada to vlada Srbije jako dobro radi, da nije lako balansirati, složit ćete se, u ovom periodu i zaista ne bih bila u koži ni predsjednika Republike, ni celog tog tima ljudi oko njega koji sve to rade, jer zaista vremena su ne izazovna, nego preizazovna u pogledu i odbrambene industrije i međunarodnih odnosa. I vrlo nam je jasno kakvim pritiscima su, ili možda i nije, možda i ne znamo čitavu priču šta sve stoji. Mislim da nam zaista i nemamo realnu sliku sem ljudi koji zaista rade u tom timu. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu.